U novoj operativnoj omotnici otoci će imati zasebnu svoju omotnicu na koju će se moći natjecati i neće im moći biti konkurencija bilo tko drugi iz kopnenog dijela Republike Hrvatske. To je iznimno bitna stvar i zato, gospođe ministrici, uistinu hvala u pregovaračkom postupku s Europskom unijom. Vjerojatno je tome doprinjelo što smo uz Finsku jedina država koja imamo zakon o otocima. Otoci su u demografskom plusu za 1,2%. To su rezultati rada sinergijskog načelnika, stručni službi Splitsko-dalmatinske županije, ali i nacionalne razine. S razine Europske unije i mi zastupnici u Europskom parlamentu, a ja sam jedna od 108 zastupnika koja je zadužena za konferenciju budućnosti Europe, želimo zapravo da taj neposredan pristup bude uključen u buduće rješavanje ili buduće zakonodavne akte koji će biti s razine Europske unije. To je intencija današnjeg našeg susreta. Sve to bit će implementirano na zajedničku digitalnu platformu kao zaključci koji će biti doprinos iz Republike Hrvatske konferenciji budućnosti Europe. Naravno da se moramo dalje sve snage u biti upotrijebiti da dalje nastavimo razvijati prvenstveno kvalitetu života na otocima. Ali ono što je sada vrlo bitno i ovih dana vrlo važna tema se nameće su klimatske promjene. Znači svako daljnje ulaganje u kvalitetu života i održivost resursa važno je kako i na koji način postupamo prema prirodi i prema prirodnom okruženju.